Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli u još jedan video, nadam se da vam se videi sviđaju. Evo ga ekipa, odlučio sam da vam snimim jedan video, našao sam video, da ne bi dužili, znači ovaj video je uznemiravajući. Dakle, ukoliko se ekipa nađete u ovakvoj situaciji, sad što ću vam pokazati ovaj video, neki ste vidjeli ovaj video, neki niste. Da vam kažem da je 7 sati i 5 minuta, danas je 16. maj, nedelja je i snimamo jedan video gdje je dobio 597 lajkova i 1000 dislajkova. I ja ću naravno dislajkat video zato što video nije poduzeo radnje da spasi čovjeka, nego je jednostavno smijao se čovjeku. I vidjet ćete u nastavku videa, evo da ja ne dužim, idem odmah na video da se bacimo. Da se bacimo na video i uživajte u ostatku videa, ako se može uživati u ovom što ćete sada vidjeti. Ajde, ajde. Ode on, ej, legenda, sad će malo kontra obranik, gledaj sad, neće. U ovakvim slučajima, znači čovjek je možda pijan, možda je umoran, možda je drogiran, nebitno šta god da je, znači evo sad jedan mali savjet. Ko će da ga primi, primi, ko neće, ne mora. Ekipa moja, ako želite već da pijete, ne sjedajte za volan, jer mozak ne reaguje u tim situacijama. Evo vidite sad ovdje u ovom snimku, žalosno je što se ova tri degenerika, slobodno ih možemo nazvati tako, smiju ovom čovjeku. U stvari ovdje se čuje samo da se jedan čovjek smije, ovaj što snima, ova dvojica su tu, jedan vozi, jedan je iza tamo, čujem po glasovima da je 3 čovjeka da su tu, da nijedan od ta 3 čovjeka nije se sjetio da kaže stani, priđi, sviraj čovjeku, da probaju zaustaviti vozilo ispred sebe, da probaju spasti život čovjeku, jer ovaj čovjek, na kraju snimka ćete vidjeti da je izgubio život, nažalost. Ali poslušajte vi ostatak videa, pa čućemo. Op, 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 gledaj što prilazi crt. Sječe krivinu. 30 vozi, sječe krivinu, ode na autobus. Aja budale, ili je pijan ili spavao, a voze ga kola. Stale, daj. Aha. Ona ako dođe do prvog tunela, eno dole autobusa, da je uspori malo da ga bubne autobus. Uspori malo da ga bubne autobus prije nas. Uspori malo da ga bubne autobus. Kakav je to mozak? A ne razmišlja da u autobusu može biti 10, 20, 50 putnika. Ne razmišlja da u autobus, kad naglo zakoči, da će ljudi se izudarati u autobusu, da može neko slomiti ruku u autobusu, nogu u autobusu, vrat, ne do Bog, poginuti. Samo vi slušajte psihu, psihu samo slušajte, degenerika. Prije nas. Boga je Maksa od njega, vidiš, vidi ga. Pusti ga, radije parkira, neko me odjebe mater bez nas. Evo ga ode pod autobus, jer sam rekao. Kući, evo ga. Bum! Evo ga. To je taj snimak, legendo. To je taj snimak. To je taj snimak, legendo. To je taj snimak. On sebe bodri što je snimio čovjeka što je izgubio život, umjesto da mu je pritičao, da mu je pomogao. Idi skreći tam dadi sa 4 žmigavca. Mrtav je. Jebo, bate. Nemoj snimati, budi gasi. Neće jebimo, mater. Evo ovo je uživo, legenda. Samo nije life, ali smo ga pratili, svaka čast. Ima liko da smije prići, ja ne smijem tamo ići. Ormar neki vozi, ja se živi, Jaro! Nije živ, Aves. Nije ovaj živ. Ovaj nije živ, on je šehit, ništa od njega. Je živ, jebut. Dajmo hitni puls. Ne, otkilo mu glavu. Svidio kud je išao? Alo, legendo o nas jebe odga 2 sata. Alo, legendo o nas 2 sata. Znači 2 sata čovjek prati njega i odlučio je eto da snima ovi zadnji 2 minute, 3. Odlučio je da ga snima i snimio je čovjekovu smrt. A mogo je fino u ta 2 sata. Hajde 2 sata, možda ga snima, možda ga prati pola sata. I mogo je čovjeku, znači, u ti pola sata spasti život. Ali ovo ljudi na nas 2 sata. Pa mozak ti je, brate moj, za medalje. Za medalje imaš mozak. I ti, i oba dvojica ta što su sjedla s tobom u vozlu, odnosno i vozač i taj kolega vam što je sjedio iza vas. Uspori ti prika, pusti njega da ide. Prika, uspori prika. Pa prika, imaš li ti mozga imalo? Ne znam ljudi, evo ne znam šta vam rekao povodom ovog svega, ali evo još jednom da ponovim, znači ako se nađete ljudi u ovakvoj situaciji, probajte zaustaviti to vozilo ispred, svirajte mu, blicajte mu, zaustavite kad... Ako se zaustavi, nema veze što je nasred ceste stao, ako će da se svađa, nek se svađa, uzmite ključeve, uzmite mu ključeve, ugasite mu vozilo, uzmite ključeve, povucite ručnu, zovite policiju, nek policija onda radi dalje svoj posao, a vi ćete njemu spasti život. Iako nećete biti heroj u njegovim očima taj dan, ali sutradan garant hoćete, jer ekipa, ovo je čisti bezobrazluk i dokaz kako ne treba postupati u saobraćaju, jer u saobraćaju trebate jedni druge da pomažete koliko god možemo i ako smo u mogućnosti da nekom pomognemo, trebamo pomoći, a ne gurati ga u provaliju da pogine, jer nije razmišljao, možda i onaj vozač autobusa mogao da naglo zaokrene svoj volan refleksno, da njega izbjegne, a mogao se dole slupati, ne isprovalio, otići i on, da poginu onda i ostali putnici, da napravi se još veći belaj. Ali, evo, šta je tu je, snimak je kritičan, nije namijenjen za djecu, ali namijenjen je za sve, znači, nema veze jesi li dijete ili nisi, trebaš od malena da se učiš, da ne voziš nenormalno, da ne voziš pod dejstvom alkohola, opojnih droga, pod umorom, pod ne znam ti ni ja čim ekipa, jednostavno moramo se svi udružiti i prisabrati, sabrati i poštovati znakovi, poštovati saobraćajne propise. Ljudi moji, ukoliko vam se ovaj video svidio, lajkujte, komentaršite i naravno pretplatite se na kanal ako to već niste odradili, a mi se ekipa vidimo u drugom videu. Do tada ugodan ostatak dana i čao!